Dobro večer, poštovani gledatelji u Otvorenom. Sjedinjene države na rubu kaosa. Ne prestaju nasilni prosvjedi zbog ubojstva afroamerikanca Georgea Floyda. Tisuće prosvjednika u čak 150 američkih gradova ne odustaju unatoč policijskom satu. Trumpova prijetnja da će poslati vojsku na građane uzbunila je vojne službenike i zastupnike u Kongresu. Kritike stižu i od bivših predsjednika. Tvrde da dijeli zemlju, te da nije osudio rasizam i nejednakost u društvu. O svemu tome ćemo u večerašnjoj emisiji. Naši su gosti Zdravka Bušić, državna tajnica u Ministarstvu vanjskih i europskih poslova. Dobro večer. Dobro večer, želim svima. Joško Klisović iz SDP-a. Dobro večer. Dobro večer. Božo Kovačević, vanjsko-politički analitičar. Dobro večer. Dobro večer. I Slaven Letica, sociolog. Dobro večer. Dobro večer. Uvodni prilog pripremio je Boris Kanazir. Upozoravamo gledatelje na uznemirujuće kadrove. Ne mogu disati. Molim vas, oslobodite mi vrat. Ne mogu disati. Diše li? Provjerite mu puls. Provjerite mu puls. Policijska brutalnost u Minneapolisu od prije 10 dana zgrozila je svijet. Tijekom uhićenja preminuo je 46-godišnji George Floyd. Masovni prosvjedi protiv postupanja policije prema afroamerikancima pretvorili su se u nasilje, sukobe, pljačke. Tretiraju nas kao da uopće nemamo prava, kao da nismo ljudska bića. Mnogo je boli i bijesa u našemu gradu. Razumijem to. Cijeli grad to razumije. No pljačke kojima smo svjedočili proteklih nekoliko noći neprihvatljive su. Naša zajednica to ne može i neće tolerirati. Riječ je o institucijama i uslužnim djelatnostima koje ovaj grad treba. Bankama, prodavonicama hrane, ljekarnama. Sve to od ključne važnosti za funkcioniranje grada. Moramo zaštititi sve njih. Ovo nije prvi slučaj da policija ubija nenaoružane Afroamerikance. Rasna diskriminacija i policijska brutalnost podignuli su na noge cijele Sjedinjene Američke Države. Ista se situacija događa iznova. Postoje stotine slučajeva policijskih ubojstava. Ne možemo podnijeti zataškavanje i opetovane laži policije. Plaćeni su našim novcem. Ne možemo to više trpjeti. Nije važno što radite, gdje živite, koliko ste obrazovani. Ako vam je koža crne boje, automatski ste prijetnja. Sve dok našu boju kože vide kao oružje, oni će nas doživljavati kao prijetnju. Moramo to danas promijeniti. Diskriminacija na temelju boje kože problem je koji Sjedinjene Američke Države ne uspijevaju iskorijeniti. Potreba za jednakošću i pravdom u jeku krize zbog pandemije izazvane koronavirusom prerasla je u nerede koji izmiču kontroli. Policija se protiv desetaka tisuća prosvjednika bori svim snagama, suzavcem, gumenim mecima, vodenim topovima. U više od 40 gradova uveden je policijski sat, na ulice je izašla nacionalna garda. Žestoki prosvjedi i ispred Bijele kuće. Američkog predsjednika i njegovu obitelj osiguranje je odvelo u podzemni bunker. Trump za nemire optužuje ljevičare i anarhiste. Moja administracija zaustavit će nasilje, rulje. Hladno će ga zaustaviti. To nasilje ne služi interesu pravde, bilo koje građanina, bilo koje rase, boje ili vjere. Vlada neće dopustiti anarhiju, palež i napade na policiju. Oni koji traže izgovore i opravdavaju nasilje, nikome ne pomažu. Na njujorškom Times Square-u prosvjednici su klečali u znak solidarnosti sa žrtvama policijske brutalnosti. To su zatražili i od policajaca. Mi vas zapošljavamo. Molim vas da kleknete iz solidarnosti prema nama. Ovo su bile vrlo kaotične noći i zato sam kleknuo. Ako je potrebno kleknuti sa zajednicom da bih postigao mir, onda ću to činiti svaki dan. Ali neredi su postali još žešći. Prosvjednici se ne obaziru na policijski sat. U Njujorku smo imali nesumnjivo tešku noć. Vidjeli smo ono što smo mislili da nikada nećemo doživjeti. U najvećem valu prosvjeda u SAD-u u posljednjih 50 godina ubijeno je nekoliko osoba. Među desecima ozlijeđenih su i policajci. Privedene su tisuće ljudi. Samo 5 mjeseci prije predsjedničkih izbora Donald Trump obasut je kritikama zbog loše reakcije u ovoj krizi. Donald Trump prvi je predsjednik u mom životu koji ne nastoji ujediniti američki narod. Čak se i ne pretvara da to pokušava. Umjesto toga nastoji nas podijeliti. O Trumpu i masovnim prosvjedima oglasili su se svi živući bivši predsjednici SAD-a. Potrebna nam je vlada dobra kao i njezin narod, a bolji smo od ovoga. Bill Clinton kaže da je i posljednja tragedija samo podsjetnik na bolne činjenice u američkom društvu. Istina što leži u osnovi boli i gnjeva koje toliko ljudi osjeća i izražava je da se cijeli život može mjeriti i obezvređivati bojom nečije kože. Oštar je bio i Trumpov republikanski kolega George Bush mlađi.
To što su mnogi Afroamerikanci, pogotovo mladi afroamerički muškarci, maltretirani, te im se prijeti, tragičan je neuspjeh. Trumpov prethodnik Obama poslao je poruku mladim Amerikancima. Želim da znate da ste važni, da su vaši životi važni, da su vaši snovi važni. Na prekid nasilnih prosvjeda poziva i obitelj ubijenog Georgea Floyda. Traže pravdu i bolji položaj, ali ne uličnim nemirima. Ako ja ne divljam, ako ne izazivam požare, ako ne stvaram nerede, onda što vi svi radite ovdje? Što radite? Ne radite ništa. To što radite neće vratiti moga brata i znam da on ne bi želio da ovo radite. Prema službenoj obdukciji, uzrok smrti Georgea Floyda je zastoj srca, a prema obdukciji koju je naručila obitelj pokojnika, ugušio se. Policajac Derek Chauvin, koji je koljenom pritiskao Floydov vrat, optužen je za ubojstvo drugog stupnja. Preostala trojica policajaca koja su sudjelovala u uhićenju, pred sud izlaze s optužnicama za pomaganje i poticanje na ubojstvo. George Floyd bit će pokopan 9. lipnja u rodnom Houstonu. Na našoj stranici na Facebooku HRT Otvoreno večeras vas pitamo kako komentirate događaje u SAD-u. Kao i uvijek, neke od komentara pročitat ćemo pri kraju emisije. Evo, vidjeli smo u ovom prilogu što se zapravo događa u SAD-u u proteklih 9-10 dana, što je bio okidač. Gospodin Letica, pratite doslovno iz minute u minute situaciju. Kakva je sada situacija u SAD-u? Ovo poslije podneva po lokalnom vremenu. Danas sam dobio 3 videa iz New Yorka, koji se ne mogu vidjeti na medijima ni u Hrvatskoj, ni u Europi, ni u američkim medijima. Recimo, 5. avenija je potpuno devastirana. Znači, čak i Hrvati koji vole doručak kod Tiffany-a moraju znati da je sve popljačkano, sve uništeno. Svi dućani su uništeni, restorani, dio Wall Streeta, Broadway. Znači, paradoks je sačuvan je samo jedan dućan Gucci koji se nalazi u Trumpovom neboderu. Znači, kad promatramo prosvjede, znači, ovdje se izvodi sve iz dva čimbenika. To je predsjednik Amerike i element etniciteta, odnosno rase. Puno važniji tu faktor je socijalni element. Znači, Amerika je kao i Europa, pa i Hrvatska ušla u razdoblje korona krize. Negdje oko 30 milijuna ljudi je ostalo bez posla. Stopa nezaposlenosti u 2 mjeseca skočila od 5 na 23% i približila se stopi nezaposlenosti iz velike depresije. I postoji jedan osjećaj očaja koji je više pogodio manjinske zajednice, a pogotovo afroameričke zajednice. Znači, stope smrtnosti afroamerikanaca od COVID-a su 2,2 puta veće. Vjerojatnost gubitka posla je veća i tako dalje. I taj čitav niz čimbenika uvjetuje tu krizu. Ja osobno, koji sam veliki štovatelj Amerike, volim tu kulturu, volim Trumpa. Taj duh. Molim? Trumpa? Pa Trump ima svoje, kao i svaki predsjednik, dobre i loše stvari. Ako ste gledali kritike, uglavnom su ga kritizirali demokratski predsjednik. Ali Bush? Ne, on je, morate dobro slušati, znate. Ako imate pristrano uho, onda ćete krivo čuti. Oni su, trojica su kritizirali predsjednika, a Bush je kritizirao nasilje prema Afroamerikancima. Nikoga u svijetu danas nema, ni u Americi, ko ne osuđuje, koji nije duboko potrešen, uključujući i mene i vas, scenama gdje jedan bijeli policajac guši čovjeka koji usto što je ugušen, je imao i COVID-19 i u jednom osjetljivom trenutku traži zrak, onda priziva svoju majku. I to je jedna scena koju svi odobraju. 75% Amerikana se slaže da treba uhititi i osuditi te bijele. I to su neki zameci optimizma. Znači, ja to ne bih gledao. I zadnja rečenica, donio sam tu jedno rezultate najnovijeg istraživanja o osjećaju bijesa i gnjeva u Americi. To će dobro, kamera evo sad ćemo snimiti. Vidjeti. Malo znači, krupnije, samo držite. Evo, ja ću držati. Dobro. Znači, 31% Amerikanaca je više puta dnevno gnjevno ili ljuto, 37% jednom dnevno, 20% jednom tjedno, 5% jednom mjesečno i samo je 6% rijetko. Znači, osjećaj gnjeva se primjećuje u ponašanju tih mladih ljudi. Znači, oni su dovedeni u tešku situaciju i mi imamo sreću
u Evropi, a pogotovo mi u Hrvatskoj, što imamo dobar narod, plemeniti narod. Vi ste imali u Francuskoj, u Belgiji paljenja, sukobe, masovne policije, demonstranata na granici je bilo nekakvih građanskih sukoba, a u Hrvatskoj se sve svodi na za Trumpa i protiv Trumpa. To je jedna ljevičarska pozicija koja je meni, ne govorim vrijednosno, nego teorijski neprihvatljiva. Gospodine Kovačeviću, je li ubojstvo Afroamerikanca bilo okidač za sve ovo? Točno, ja bih se složio sa ovom analizom da je ta kriza sa koronavirusom stvorila jedan ambijent u kojem su ljudi postali očajni, ali dobar dio razloga za njihov očaj je pružio sam predsjednik Trump, koji je Ameriku diskreditirao na unutarnjem planu i na međunarodnom planu. U trenutku kad su svi stručnjaci iz svih zemalja svijeta govorili da je jedini način da se obuzda ta pandemija globalna akcija, koordinirana globalna akcija kojom će rukovoditi zemlja koja je svjetski lider. Trump uopće nije pokazivao interes za to, nego je inzistirao na konfrontaciji s Kinom i prijetio da će Amerika izaći iz svjetske zdravstvene organizacije. A na domaćem planu, nakon što je podijelio tih nekoliko tisuća milijardi dolara, mislio je da svi trebaju biti zadovoljni i počeo je održavati besmislene konferencije za novinare u kojima je ljude upućivao da ubrizgavaju dezinficijense u vene ili da ih piju. Ja mislim da se on pokazao kao osoba koja naprosto nije za taj posao. I to i oni koji su donedavno bili za njega počinju shvaćati. A svojim ponašanjem, svojom otvorenom podrškom onima koji su sa dugim cijevima organizirali nekakve demonstracije i istodobno osudom onih koji su nenaoruženi žrtve takvih izgrednika, Trump je učinio daljnje korake prema podjeli američkog društva. Ja mislim da svi oni koji su prateći njegovu kampanju 2016. Mm-hmm. A zadesio sam se u Americi pa sam vidio kako to izgleda i koji su recimo analizirali njegov inauguralni govor i koji su rekli to je predsjednik koji će afirmirati rasizam kao element nacionalne politike, bili su upravo. Gospođo Bušić, živjeli ste 20 godina ili više u Americi pa i u Njujorku. Kako gledate na cijelu ovu situaciju, najava slanja vojske na ulice? Toga nije bilo u Americi od 60-ih godina. Pa ja se nadam da to se neće dogoditi. Evo, ovo sve trebamo zapravo prvo početi gledati u kontekstu ovog što se događa u zadnjih mjeseci u Sjedinjenim Američkim Državama, naravno i u cijelom svijetu, a pogotovo u Sjedinjenim Američkim Državama, gdje imamo zapravo preko 1.850.000 je bilo sinoć. Ja mislim da je sada skoro 1.900.000 zaraženih ljudi. A od toga je oko 108.000 već možda i do sada je, možda će me gospodin Letica ispraviti, možda je 110 do sada umrlih od toga. 100.050. I 100.050. 107.000 sam ja sinoć čitala umrlih. Znači, preko 1.851.000 je bilo sinoć zaraženi. To je sada vjerojatno će biti 2 milijuna uskoro i to ide rapidno gore. I to se sve treba u tom kontekstu gledati i naravno da je gospodarstvo totalno zaustavljeno. Kad mi gledamo, samo trebate imati u vidu brojke, 40 milijuna Amerikanaca se prijavilo za ovaj takozvani unemployment, znači za ljude koji su ostali bez posla, za pomoć. Pomoć. Znači, kad bi se to stavilo u hrvatski kontekst, to znači kad bi 400.000 ljudi ostalo bez posla. Skoro 25% Amerikanaca je, evo ja sam zadnju statistiku gledala danas, znači traži nadoknadu za unemployment, znači ostali su bez posla. Znači u svemu to trebamo promatrati kako živjeti u toj zajednici sada. A sigurno da je ovo sve, zapravo ovo je bio okidač. Ovo je stvarno užasno uznemirujuće gledati. Meni je to
pogotovo ovo što je i gospodin Letica rekao, meni je to strašno teško gledati zemlju u kojoj sam živjela, zemlju koju ja volim i ljude, to su ljudi dobri, to su ljudi radišni, ali vidite, situacija je takva, to je zapravo, evo, naime, ali u isto vrijeme želim reći što bi bilo i u Hrvatskoj da mi na vrijeme nismo zapravo, evo, što nas neki kritiziraju, zatvorili. Zatvorili se, koliko bi se u Hrvatskoj zarazilo. Ja mislim da trebamo gledati malo i na to, ako se slažete. Da. Znači, koliko bi u Hrvatskoj bilo, kad je 25% Amerikanaca ostalo bez posla, 25%, i koliko, i to je, naravno, ljudi su, i ovaj, ako gledamo i Georgea Floyda i njegovu sudbinu, što se s njim dogodilo, kako je zapravo došlo do ovog da je on išao kupovati cigarete za krivotvorenih 20 dolara što je imao. To je zapravo, ja moram priznati, ja s velikom tugom gledam na ovo što se danas događa u Americi i nadam se da će nekako, da će izići Amerika iz ove krize, da. Makar situacija je užasno zabrinjavajuća. Gospodine Klisović, kakav razvoj događaja možemo očekivati? 5 mjeseci do izbora u Americi. 3.11. Da, ja se nadam da će se ova situacija smiriti. Naravno da nasilje mora prestati da bi se uopće moglo razgovarati o uzrocima ovog nasilja. Zašto su ljudi stvarno izašli na ulicu? Nisu oni samo izašli zbog Georgea Floyda. Oni su izašli zato što ih nešto dubinski muči. A znate, svako društvo ima svoju patologiju. Pa tako je to i američko društvo. Negdje ispod površine ipak vrije i taj rasizam. Ima i Hrvatska svoju patologiju, Njemačka svoju, razne države imaju svoju. Ali kad vi popustite i milimetar na inzistiranju na demokratskim vrijednostima koje su temelj takvog društva, onda dobijate ovakvu situaciju. Znate, kad jedan predsjednik jedne države govori o državama u kojima živi crno stanovništvo, crnci, da su to shitholes, da ne prevodim tu ružnu riječ na hrvatski, ili prema migrantima se ponaša kao prema ljudima nekom drugog reda, manje važnima, kada traži od drugih predsjednika država da vode istragu protiv političkih oponenata, doduše to se i kod nas počelo dešavati, onda stvarate jedno društveno ozračje koje nije dobro. Društveno ozračje u kojima onda povampirena patologija kao što je rasizam izlazi na površinu. A onda, naravno, uz krizu koju smo imali, koju ste vi spomenuli, COVID i beznađe, nezaposlenost povećana i tako dalje, one socijalne nejednakosti, ono sve što muči ljude, odjedanput eksplodira. I to smo imali sad trenutno vidjeti u Americi. Amerika je jedna jaka i čvrsta demokracija. Demokracije se u stvari i testiraju u ovakvim teškim situacijama. I ja osobno vjerujem da će Amerika stvarno naći snage da iz njih izađe. I mislim da jesu svi predsjednici kritizirali ovaj način upravljanja krizom, pa i predsjednik Bush. Jer on je na kraju kazao da nasilje na ulicama je u stvari fail, odnosno da je to neuspjeh politike. Ne, prema tome, na taj način je ipak rekao što misli malo uvijenije. Po tom dijelu stanovništva. E, u svakom slučaju, ja sam također živio u Njujorku i za mene je bio jedan teški moment u mom životu kad sam vidio one blizance da su srušene u terorističkom napadu. Ali moram priznati da je ovo drugi najteži moment kada gledam stvarno na ulicama Njujorka, policijski sat, policiju, pljačkanje, vatru i takve stvari. To je nešto što nisam očekivao. Mislim da će Amerika moći dovoljno snage da se ovi nemiri zaustave. Kako? I obitelj, evo ga, Floyda govori da to nema stvarno smisla. Dakle, prvo zaustaviti nasilje, a onda ne stati na tome. To bi bila pogreška. Nego otvori dijalog, dakle, sa stanovnicima SAD-a, sa crncima, koji će onda imati prilike reći na najvišim razinama što ih muči, di osjećaju društvenu nepravdu i kako bi se to moglo razriješiti. Znate, vrlo su aktualne u ovom trenutku riječi lidera iz 60. godina, Martina Luthera Kinga, koji je kazao da jednako treba osuditi nasilje, ali i ono što je dovelo do nasilja. Razumijete, tu je poanta cijele priče. I on je rekao da nasilje, nažalost, i neredi su jezik onih koji se ne čuju u društvu. I kad se govori, svi ih zanemaruju. Onda nemaju drugi mogućnosti nego da ovako kanaliziraju svoje nezadovoljstvo. Ali ono je potaknuto ovom krizom koju je COVID stvorio. Prema tome, ako želi Amerika stvarno izaći iz ove situacije uzdignuta čela i pojačanih demokratskih vrijednosti, morat će se nasilje zaustaviti. Sila na silu neće previše doprinijeti, ali morat će se otvoriti dijalog sa građanima Amerike, dakle crne boje kože, i vidjeti što ih muči, zašto ih muči, da li je to sustavan rasizam koji postoji ispod površine ili su to pojedinačni ekscesi, ali se dijalog mora otvoriti, rješenja se moraju naći na njihove probleme. Gledajte,
Amerika, kad se kaže ta riječ, ljudi obično u nas, pošto su svi fascinirani politikom ili političkom elitom ili političkim ološom, kako god hoćete, misli se na političke establishmente. Alexis de Tocqueville je napisao prekrasnu knjigu Demokracija u Americi i gdje je odčitao logiku američkog duha. Znači, američki duh počiva odozdo ide prema gore. Ova već kriza ima mnoštvo pozitivnih slučajeva. Ja sam gledao jučer snimku jedne molitvene skupine u Teksasu, bijelaca, koji je predvodio jedan, ili je pastor, ili ne znam što već jeste, klekli su pred crno stanovništvo i on se ispričavao za povijesne nepravde i za ovo nasilje. To je bilo dirljivo gledati, tamo je bilo 50 ljudi, svi su počeli plakati. Znači, da ta Amerika, ona ima jedan nečuveno veliki potencijal koji je de Tocqueville uočio prije puno godina. Ona živi od ozdo prema gore. Znači, u ovom trenutku kad se govori, recimo, i tu Zdravka bolje da ne poteže pitanje našeg nošenja sa korona krizom, kao što je podaci i katastrofički izvještaj o američkoj situaciji nisu javnozdravstveno točni. To je moja struka. Znači, u Americi je umrlo 110.000 stanovnika, ali Amerika je tek na 10. mjestu po smrtnosti u modernim zemljama. Znači, na prvom mjestu je San Marino, pa Belgija, pa Andora, pa Velika Britanija, Španjolska, Italija, Švedska, Francuska, Nizozemska, Irska i tek onda Sjedinjene Američke Države. Znači, kad govorimo o podacima, moramo ih koristiti odgovorno. Ono što je za Trumpa otežavajuća okolnost, on je ušao u zadnju fazu predsjedničke kampanje sa ogromnim opterećenjem i bez vanjskog neprijatelja. Raniji američki predsjednici, kad bi loše stajali u rejtinzima, onda bi počeli neki rat. Znači, i tako su dobijali druge izbore. On je zaratio sa vlastitim narodom. Odnosno prosvjedima. A još mu se dogodila jedna nevolja, Zdravka će znati, a vjerojatno Joško. Znači, ta crkva Svetog Ivana, koja je neposredno uz Bijelu kuću, ona je stara 210 godina, ja čak znam i tu ženu koja vodi tu crkvu, tu pastorku, što bi se reklo. I ovi nasilnici su tamo napravili neku nevolju. A tajna služba je Trumpa, koji nije očito neki veliki junak, uvjerila, stvorila mu je paniku i ubacila ga u bunker. I za razliku od Nixona, koji je išao među prosvjednike, on se pokazao tu kao kukavica. I onda je htio pokazati da je Jack i onda je počistio tamo te demonstrante, uzeo u Bibliju u ruku i izgleda je to doista dosta komično, smiješno, pa na neki način bogohulno da on je otišao na 5 minuta do crkve Svetoga Ivana i izvadio, podigao ovako Bibliju gore. Znači, ja nemam prema njemu nekih velikih simpatija, jer je jedan patoloških, ima elemente patološkog narcizma koji, nažalost, imaju i neki hrvatski političari. Gospodin Kovačević, dakle, Amerika ima povijest tih masovnih prosvjeda. Po čemu su ovi drukčiji? Pa, drukčiji su zbog okolnosti u kojima su nastali. Intenzitet, brojnost, raširenost prosvjeda današnjih može se usporediti sa prosvjedima 60. godina. Ali 60. godina, na početku samom predsjednik je bio Kennedy, naslijedio ga je Johnson. Oba predsjednika su zagovarali politiku affirmative action i oni su se borili protiv rasizma. Dakle, provodili su politike, donosili su zakone, slali su nacionalnu gardu da bi crnačku djecu provela u školu. A Trump je taj koji prijeti da će nacionalnu gardu iskoristiti protiv onih koji se bune za svoja prava koja su zajamčena američkim ustavom. I to je ključna razlika. Amerika koju Trump zagovara je Amerika kakva je nekad bila. Prije Kennedy-a, prije Lincoln-a, ja bih rekao. I to je vidljivo i iz njegovih osnovnih parola kojima je on izašao na izbore, koje vjerojatno nije on smislio, nego oni koji znaju na koje sentimente te parole djeluju. America First je njegova ključna parola. America First je asocijacija na America First Committee, pronacistički pokret u Americi kojemu je bio Lindbergh na čelu i koji je zagovarao da Amerika se nikako
ne uključi u rat u Europi, a osobito ne protiv Hitlera. To je jedno. I drugo, Tea Party. Tea Party je nevladina organizacija, pokret koji je nastao nakon što je Obama izabran za predsjednika. I sociološke analize su pokazale da velika većina pripadnika Tea Party su zapravo bjelački segregacionisti, a oni su bezrezervno podržali Trumpa. I to je bitna razlika. Politički establishment, savezni politički establishment 60. godina je afirmirao politiku ljudskih prava. Trump je zapravo personifikacija i kad to govori i kad ne govori američkog rasizma bjelačkog. I to je problem trenutka Amerika. Da, jedna razlika, a to je u kulturi. Znači, 60. 70. koje ti spominješ, u Massachusetts Aveniji postoji spomenik Mahatmu Gandhiju. Mm-hmm. Znači, ispred indijskog veleposlanstva, tamo je hrvatsko veleposlanstvo. U to doba je nenasilje bilo u modi. Znači, I Martin Luther King je prihvatio taj trend. Znači, danas svugdje u svijetu nema više nenasilja. Zadnji kod nas je bio Slobodan Lang koji se za to zalagao. Znači, svi su postali nasilnici. I sad je pitanje kako se prema tome postaviti. Mi imamo nogometni huliganizam. Znači, ako imate izdrogirane, pijane, naoružane sa bokserima, jednu manjinu nasilnika, huligana, nogometnih, sad ti idi s njima, razgovaraju o ljudskim pravima ili ćeš se postaviti kao Margaret Thatcher pa ćeš pokušati to riješiti. To je, znači, sociološki je, treba promatrati da su se vremena bitno promijenili, znači, u tih 50 godina. Složio bih se i dodao bih tome i to. Nema sportskih događanja na kojima se ti huligani mogu živjeti, pa se iživljavaju i na ovaj način. Ali sve to zajedno su indicije o zabrinjavajućem stanju američkog društva, ali s druge strane ja sam optimist. Ja mislim da, apsolutno, kao što je Amerika, nakon što su dva puta crnci sustavno bili segregirani, onemogućeno mi je da sudjeluju na izborima u Floridi 2000. i 2004. u nekim drugim američkim državama. Nakon toga je Amerika pokazala da je velika i izabravši Obamu. Ja sam uvjeren da će Amerika opet pokazati da je velika, ali nisam siguran da, i ako Trump ne pobjedi, da će novi predsjednik biti veliki predsjednik. Da. Dobro, vratit ćemo se na izbore. Samo da vas pitam, gospođo Bušić, koliko su duboki rascjepi u američkom društvu? Pa, rascjepi su zapravo, sada vidim ja da ste vi otišli nekako u ovoj raspravi više na sociološku stranu. Međutim, ja doista mislim da je ovo, radi ovog velikog zapravo ljudi bez posla koji su ostali. Oni nemaju, jer vi svi koji ste bili u Americi, vi znate da u Americi se radi i od rada živi. A i to je iz dana u dan zapravo. Ako čovjek, ovo, recimo, ne bi se uopće dogodilo da je ovaj čovjek radio, George Floyd. Ne bi. Mm-hmm. Jer on bi zarađivao novce. Imamo latinoameričku zajednicu koja je ogromna i o kojoj mi večeras ne raspravljamo. Oni su ostali isto bez posla, užasno su u situaciji, gube kuće, stanove i tako dalje, ali nemaju kulturu tog tipa prosvjeda. To se slažem. Oni se čak u statistike, jer su oni ilegalni, pa u statistike te se niti ne računaju. Ali gledajte, ja nekako unatoč ovom svemu što vidimo večeras i ovim strašnim slikama i našom zabrinutošću, ja se nekako nadam da će se Amerika oporaviti, da će se oporaviti brzo. Zašto? Evo, ja, vjerojatno ste pogledali i vidjeli, Wall Street nekako nije uopće ne ide u istom smjeru gdje je Main Street. Wall Street se diže u zadnje tri dana, 40% išao, recimo Dow Jones Industrial je išao gore. Znači, oni imaju neku nadu oporavka i to Trump nekako, meni se čini, obećava. Mm-hmm. Ali tome treba dodati sljedeće. Analizirajući. Ne, ja sam to baš analizirala sam neke stvari što sam čitala baš u Wall Street Journal. Da. I kako objašnjavate to da u zadnja tri dana idu svi ovi stock exchange ide gore? To je drugi svijet. Ja ne znam kako da objasniti. Znam, ali zato baš oni analiziraju kako to ide. Wall Street ide, ne ide, ide uopće, ide u raskorak sa ovim Main Street. To je jedan od
problema američkog društva. U zadnjih 30 godina srednja klasa američka je zapravo osiromašila unatoč nominalnom povećanju prihoda, a 1% najbogatijih u tih 30 godina njihovo bogatstvo je poraslo za 650%. I to vam je dio odgovora na pitanje zašto je u Americi toliko mnogo gnjevnih ljudi. To nisu samo crnci. Pa gnjevni su izabrali i Trumpa. To su bili bijelci, uvjetno rečeno, naravno ne svi, ali dobar dio Trumpovih glasača su bile bjelaške žrtve globalizacije. Oni koji su u Americi zbog neoliberalnog kapitalizma izgubili radna mjesta i prihode. Trump im je dao nadu, jer su demokrati potpuno zapravo zaboravajući na svoje tradicionalno biračko tijelo u zemljama Srednjeg Zapada, nisu ni agitirali tamo, nisu njima ništa govorili, a Trump se zapravo samo njima obraćao i to mu je donijelo pobjedu. Ali sad treba nešto znati s tom pobjedom, a on čini se tome nije dorastao. Gospodine Klisović, mogu li se predvidjeti sljedeći Trumpovi potezi? Pa najavio je slanje vojske, ali očito da ima neposlušnih u njegovim krugovima. I koji se ne slažu sa tom idejom. Da ima vrlo razumnih u njegovim krugovima, jer republikanci su naravno također razumni ljudi. Pazite, on izlazi s određenim izjavama javno, bez imalo zadrške. Znate, kad kaže prosvjednicima ispred Bijele kuće da će, budu li prešli ogradu, na njih pustiti najopasnije pse na svijetu ili upotrebiti najubojitije oružje, to ne očekuješ od američkog predsjednika da kaže Amerikancima. Svom narodu, da. Svom narodu. A još manje očekuješ da se sakrije onda u podrum vlastite Bijele kuće. Dakle, to je nešto sve poremećeno. Ja mislim da to su dva, malo prije smo pričali o Wall Streetu, dva paralelna svijeta. Jedan koji živi, jedan manji dio bogatih ljudi u Americi, većinom bijelaca. I znamo da je recimo 1% ljudi u Americi ima 99% vlasnike imovine, aseca ukupnih u Americi. Prema tome, tu je određen nesrazmjer i većina crnog stanovništva u stvari živi od svoga rada. I ako nisu tretirani, ili ako nemaju osjećaj da su tretirani na isti način kao i ostali ljudi koji su zaposleni u Americi, onda polako počinje kuhati to nezadovoljstvo. Ali znamo da je Amerika recimo zemlja u kojoj imamo povijest stvarno borbe za određena ljudska prava. Pa tako imamo borbe za ženska prava, fažoretkinje, poslije borbe u 60. godinama za prava jednakost crnaca, protiv diskriminacije i rasizma. I smatra se da su upravo ta postignuća tih pokreta za određena ljudska prava postali dio američkih vrijednosti, dio američkog temelja američke države, jednako kao i Ustav. E, kad se oni počinju dovoditi u pitanje različitim političkim odlukama ili čak i ne i odlukama, više retorikom koja se koristi u javnoj sferi, onda dobijamo ovu situaciju koju imamo. Pustimo duha iz boce i on se onda pokaže. Ukaže se u svom lošem obliku. Prema tome, ja mislim da će razumni dio republikanske administracije analitički obraditi ovu situaciju, prezentirati zaključke predsjedniku Trumpu i da će on onda može malo reterirati u ovoj svojoj agresivnosti. To će vjerojatno djelovati blagotvorno na smanjivanje nasilja i onda otvaranje dijaloga. Ako se ne obeća otvaranje dijaloga o problemima koje imaju crnci u Americi, bojim se da neće se dugoročno riješiti ovaj problem. A to što su se na ove nerede nakačili još i razni kriminalci koji pljačkaju onda i daju jedan drugi okus cijeloj ovoj priči, to je sasvim druga stvar. Znate, obično u neredima se onda svega tu nakupi i onda ne možete odvojiti onaj pravedan razlog zbog čega demonstrirate od onog kriminalnog koji je također prisutan. Gospođo Bušić. Pa ja se doista nadam što ovo vaše pitanje je za Trumpa. Da. Ja se nadam da ova retorika koja je stvarno i koja bojazan da će vojska izići, ja stvarno nadam da će, da do toga neće doći. Osim toga, također to pokazuje i u Pentagonu je bilo jučer, naravno i glasnogovornik Pentagona je to najavio. Zapravo on je smiriva stvar. Smiriva i ono što je predsjednik Trump govorio. A osim toga i ministar obrane, Esper, također, dobro, on je zapravo rekao da se on protivi ili da se ne slaže. Nije on bio tako baš previše tvrd na onom što je govorio predsjednik Trump, ali je bivši
bivši ministar obrane Mattis bio jako kritičan što se tiče Trumpa i njegove najave za ovo. Međutim, kažem, stvari se, doista ja se nadam, stvari se smiruju, baš to nekako daje nadu glasnogovornik Pentagona koji je bio sinoć. Gospodin Letica, Trump za nerede optužuje anarhiste, Antifu, ljevičarsku organizaciju, prijeti da će ju proglasiti terorističkom organizacijom. Je li to opravdano? Čujte, ne poznam opće strukturu tih američkih ljevih radikala. Mi smo u Evropi imali crvene brigade, imali smo u Njemačkoj isto takve terorističke ljeve organizacije crvene koje su bile stavljene izvan snage. To uopće nije neki presedan koji bi napravila Amerika. U Americi bi to bio veliki presedan jer je njihova doktrina takva da oni toleriraju i stavljaju slobodu izražavanja mišljenja ako nije nasilna iznad svih drugih sloboda. Što se tiče Wall Street indeksa koji se javlja, njihov porast je vrlo logičan. Znači, društvo je došlo u jednu tešku masovnu psihološku depresiju. Sad se je malo počelo raditi, to raste. Kad je u pitanju ovo 99.1% i tako dalje, ljudi recimo kod nas u Hrvatskoj, kad bi pitao recimo Klisovića i njegove partijske prijatelje koja je dobra socijaldemokratska paradigma u Evropi, oni bi rekli skandinavska, pogotovo švedska socijaldemokracija, je li tako? A ljudi ne znaju da u Švedskoj 10 obitelji, ne 200 kao što su pokojnjem našem prijatelju Tuđmanu pripisali, nego 10 tamošnjih obitelji kontrolira 75% nacionalnog bogatstva. Znači, vlasništvo samo po sebi je često opterećenje, ali vi možete imati socijalne politike, možete redistributivne politike, porezne politike. I to je socijaldemokracija. I to je ono što fali kod nas. To fali mozga i lijevim, znači partijama i desnim. Nažalost, imate Bidena kao antipoda sada Trumpu, teško je zamisliti situaciju ako on počne vladati. Znači, možda neće uopće doći u Bijelu kuću. Znači, to je kriza vodstva je u cijelom svijetu danas jedan ozbiljni problem. Evo, izazvali ste smijeh gospodina Kovačevića. Pa, gledajte, da se nije dogodila ova korona kriza, vjerojatno ne bi došlo do tih društvenih napetosti u Americi. Vjerojatno bi se Trump mogao hvaliti rekordno niskom nezaposlenošću, dobrim stanjem dionica na Dow Jonesu i činjenicom da nije izazvao nijedan rat. I ja mislim da bi on glatko pobjedio na izborima. Ali on se našao u situaciji koje po mom mišljenju, a to nije samo moje mišljenje, to čak i pripadnici republikanskog establishmenta govore, našao se u situaciji koje nije dorastao. Jer on čini se misli da novac rješava sve i osobito novac koji on daje onima za koje očekuje da ga podržavaju. Međutim, ljudi su pogođeni na različite načine, različitim stvarima i neke on kao pojava naprosto iritira, a on to čini se ne može shvatiti. Da vidimo što naši gledatelji pišu na Facebooku. Pitali smo vas kako komentirate događaje u Sjedinjenim Američkim Državama. Evo nekih od komentara. Sanja Dundović, užasno je da se u državi koja vodi ratove po svijetu i pokuša uvesti u njih demokraciju, još tolerira rasizam. Rudica Maraković, krivo vođena politika rezultira ovakvim ekscesnim situacijama. Smrt afroamerikanca Floyda je samo okidač nečega čije se rješenje ne nazire u skorije vrijeme. Ante Matić, sve ovo što se dešava u SAD-u je već unaprijed isplanirano, a sve u cilju rušenja aktualnog predsjednika Trumpa. Financijer se zna, Soros. Dragica Grubiša, koljevka demokracije je samo na papiru. Rasizam je kod njih sve prisuta na sport i glazbu. Baš im afroamerikanci drže i promiču. Jure Pletikosa, najveći svjetski policajac, SAD, pokazao svoje pravo lice i na domaćem terenu. Tko vjetar sije, buru žanje. Željko Pavličević, to nisu prosvjednici, to su huligani i kriminalci koji samo koriste ovaj incident za pljačku, palež i ubojstva. Trump bi trebao poslati vojsku na ulice da uvede reda. Jakša Tomić, događanja u SAD-u sve više izmiču kontroli, svi demokratski svjetski sustavi pomno prate što donosi iduća noć, dobro znajući ako stvari izmaknu nadzoru, da to može i cjelokupnu globalnu demokraciju staviti pod veliki upitnik s nesagledivim posljedicama. Kako gleda Hrvatska na cijelu situaciju u SAD-u kao predsjedateljica Europskom unijom?
Pa to je, naravno, gleda zabrinjavajuće. Jer situacija je doista ozbiljna, ali ja se doista nadam da Amerika ima snage i da se ima snage podići i podizala se i ranije. Sigurno ovo je izazvano. Ja vjerujem ovo što ste govorili, da nije bilo korona krize i koronavirusa. Da toga ne bi bilo? Ne. Ne bi, naravno, bez obzira na sve razlike koje imaju u Americi, ja sam živjela u toj zemlji jako dugo i znam, sigurno, ima stvari koje se trebaju, ali su išle naprijed. Koliko je Amerika otišla naprijed u onih od Martina Luthera Kinga do danas, to je velika je to razlika i veliki su to koraci naprijed. Naravno, bilo je tu jako puno, ima toga za još riješiti. Međutim, ja sam sigurna da će Amerika imati snage i da će se podići i da će izići iz ove krize. Jer, gledajte, koliko god ima, po noći su ovi huligani, ali po danu ima oni koji mirno prosvjeduju za sve ovo. Evo, kao što ima i molitvi. I ja sam gledala i u New Yorku šta se ima snimaka. Dobivam raznih ovih tweetova i što se sve događa. Ljudi su stvarno jako zabrinuti i ljudi će se znati podići. Ja se doista nadam da hoće. Što i kako dalje? 5 mjeseci do predsjedničkih izbora u Sjedinjenim Američkim Državama. Može li Trump u sve ovo osigurati pobjedu? Još jedno. Pa gledajte, ako bude, ajmo tako kolokvijalno reći, i dalje nabrijavao situaciju, možda podigne taj sentiment kod određenog broja građana Amerike koji mu može ići u korist iz ove cijele situacije. No ja mislim da većina demokratski orijentiranih Amerikanaca neće na takvu manipulaciju pristati, da će je pročitati i da će u stvari okrenuti se onda nekim drugim kandidatima koji imaju malo drugačija mišljenja o tome kako upravljati ovakvom krizom i kako tretirati Amerikance crne boje kože. No ono što je jako važno i za nas ovdje u Europi, kao što američki građani trebaju demokratsku Ameriku, tako i mi u Europi trebamo jednu demokratsku Ameriku, jer transatlantsko partnerstvo je u stvari kičma i naše sigurnosti i naše gospodarske suradnje i općenito vrijednosti koje dijelimo. To su dvije najjače demokracije, dva bloka sa najjačim demokracijama, Europska unija i Amerika. Oni su djelovali do sada vrlo blagotvorno na ostatak svijeta u smislu širenja tih vrijednosti. Ako se te vrijednosti polome u našim vlastitim državama, mi gubimo svaku vjerodostojnost međunarodno da onda pokušavamo uvjeriti druge diktatore širom svijeta da malo promijene svoje politike ili da ih maknemo. Ali hoću reći, Amerika je snažna, ona je demokracija koja može izdržati određene krizne situacije, ona nije samo protest na ulici, ona je i institucije i ustav, ona je puno toga više i jako puno demokratske orijentiranih građana koji možda u ovom trenutku nisu aktivni, a možda će postati aktivni i javno jer više ne žele tolerirati ovako nešto u svome društvu. Može li Trump samo tako preko noći zaustaviti ovo što se događa na ulicama? Trump sasvim sigurno ne može. Drama izbora... U kontekstu izbora, zato smo. Drama izbora američkih je što imate birati između dva loša kandidata. Znači, Joe Bidena, koji nije baš neki kandidat koji će motivirati veliki dio liberalne, demokratske, progresivne Amerike. Dakle, demokrati nemaju kvalitetnog kandidata. Ko? Demokrati. Pa nemaju, nažalost, ni republikanci ozbiljnog kandidata kad nisu kroz proces... Ali u ovom trenutku imaju predsjednika, da? Da, ali nisu imali, recimo, kažete ko bi mogao biti alternativa Joe Bidenu ili Donaldu Trumpu. Svugdje u svijetu postoji kriza. Mi imamo takvu situaciju. Imaš Plenkovića i ovoga Bernardića. I sad ti biraj. Idi kući pa plaći. Dobro, gospodine Kovačević. Pa, ja se sjećam da je ipak bolje izaći na izbore, tada još samo predsjednički kandidat Donald Trump izjavio da neće priznati rezultate izbora ako ne pobjedi. Tijekom kampanje nekoliko puta je pozvao svoje pristaše da ubiju Hillary Clinton. Zamislite ako mu padne na pamet i sad, ako recimo bude tijesna pobjeda Johna Bidena i da on kaže ja ne priznajem taj rezultat. I ja mislim da je to najveća opasnost koju Donald Trump nosi sa sobom, ali sam uvjeren da Amerika kao prva moderna demokracija koja je preživjela šokove usporedive sa ovim, da će preživjeti i ovaj šok. A moje su nade usmjerene u to da neovisno o tome kakav je Biden kandidat,
Trump više neće biti predsjednik. To je i u interesu Europe, jer predsjednik Trump zapravo radi na sustavnoj dezintegraciji Europske unije. Amerika ima snage izvući se iz ovoga. Da. Tu ćemo stati, vrijeme nam je isteklo. Aktualni događaj u Americi vjerujem da ćemo saznati uskoro u trećem dnevniku koji slijedi. Hvala vam na dolasku Otvoreno, hvala i vama poštovani gledatelji što ste bili s nama. Ponovno smo zajedno u ponedjeljak u isto vrijeme. Ugodan nastavak večeri, doviđenja.